ovdje na Stanišić mostu, ne znam koliko vam mogu dočarat, ima tu nakupine terese, ali isto tako ima i nakupine nečega što baš možda ne bi trebalo i biti u Gacki. Vidite kako po površini pliva film neke tvari koja možda nije baš i čista. Evo pogledajte. Nadam se da ćete vidjeti, da će se uspjeti vidjeti, znači taj prelaz gdje je čista Gacka i te neke nakupine koje se lagano slijevaju i odlaze. Tako da je upitno koliko je Gacka čista. Jer samo nekoliko stotina metara ovdje gore je ispust sa autoputa 1 koji, eto, kad su velike kiše i kad se napuni Brajković Lokva, sve to odlazi u Gacku. Ta tekućina, voda, slivne vode, autoputa, kako hoćete. A ovo je baš ružno ovako, evo, koliko se dičimo sa Gackom. Gacka na kraju. Pogledajte kako je čista. Prljava Gacka.